ljudi. Evo, kako je prije nekoliko dana izašao naš novi album Tajni prolaz, odlučio sam snimiti vam drum playthrough za pjesmu Ona pored mene, da malo vidite kako to izgleda iz bubnjarske perspektive. Playthrough će biti live na mom YouTube kanalu u subotu, međutim dijelit ćemo ga i ovdje, tako da ga nećete propustiti. Valjda. Evo, nadam se da slušate novi album, pišite nam u komentare svoje dojmove ako imate omiljenu pjesmu, a i ako želite da ja snimim playthrough za još koju od pjesama s novog albuma, a i za neke stare Adastrine pjesme možda, ako vas zanima kako su to ljudi prije mene smislili. I eto, budite mi dobro, slušajte album svaki dan, nemojte sad jednom poslušat pa nego lijepo svaki dan i onda da ne bude na koncertu, koja je sad tu pjesma? Okej? Okay? Timski rad, timski rad. Vidimo se.